Krvavo tijelo 17-godišnje Ane pronašao je jutros oko 7 sati mještanin Koške, malog mjesta kod Našica. Ubojica je djevojku izbo nožem i ostavio na hladnom tlu da umre u mukama. Neki od susjeda navodno su čuli krikove dok drugi nisu čuli ništa. Ana je bila mirna i tiha djevojka. Ljudi koji ju poznaju kažu kako nije imala razloga dolaziti na mjesto ubojstva, te da ju je tamo netko dovukao ili je došla na tajni sastanak. Kraj ulaza u Primošten 72-godišnjak je u svom Peugeotu sletio s ceste. Automobil je u zavoju probio ogradu, klizio ni šikaru i završio u provaliji. Vozač je uspio izaći iz auta, popeti se na cestu i pozvati hitnu. Željka Markić na svom je Facebook profilu objavila posebno priopćenje u kojemu kaže: ako je netko fotografira da u gradu pije kavu s prijateljima, onda je to samo kava s prijateljima, a ne nikakvo rušenje Andreja Plenkovića ili osnivanje nove desne stranke, kao što tvrde 24 sata. Pod snažnim bagerima danas je počela nestajati nekadašnja Titova kuća u zagrebačkim Gajnicama. Na njenom mjestu sagradit će zgradu mjesnog odbora. Susjedi nemaju ništa protiv rušenja derutnog objekta, ali neki smatraju da bi se moglo sagraditi nešto bitnije građanima. I dok rušenje u Zagrebu teče po planu, ono na Hvaru pošlo je naopako. Radnici koji su trebali sanirati stijenu nekoliko dana pripremali su njeno miniranje. Kad su to napokon i učinili, kamene gromade zatrpale su ulaz u tunel i jednu vikendicu. Iako gostitelji prosvjeduju, ministar Marić ne odustaje. Poskupit će nam sve što jedemo u kafićima i restoranima, ali PDV ide na 25%. Poruka ministra ugostiteljima je: niste spustili cijene kad smo vam spustili PDV, pa joj sad platite. Amerika sutra bira predsjednika. Mogućnost da većinu glasova osvoji Hillary Clinton jednaka je onoj da pobjedi Donald Trump. Na moćnu funkciju zasješće tako ili čovjek bez političkog iskustva ili dama oko koje se vrti nekoliko političkih afera. Iako je u posljednjih 6 utakmica zabio čak 7 golova, Nikola Kalinić propustit će 2 nadolazeće. U susretu protiv Sampdorije u nedjelju navečer zaradio je rupturu mišića. Kalinić toga neće biti spreman igrati protiv Islanđana na Maksimiru. Iako su se ljubili pred kamerama, Anja Išova ljubav je na selu sada kaže da joj je Alojz bio najveća greška u životu. S njim se više ne čuje i nije ljuta na njega zbog izbacivanja.